call me a god. You call me a god. You call me a god. You call me a god. Let's go. RBE-2 radar predstavlja ključnu tehnološku komponentu višenamjenskog borbenog aviona Rafale. Ovaj radar omogućuje Rafalu istovremeno obavljanje više borbenih zadataka, uključujući nadzor, izviđanje i elektroničko ratovanje. Njegov razvoj i primjena simboliziraju veliki iskorak u modernom ratnom zrakoplovstvu. Hrvatska nabava Rafala opremljenih sa RBE-2 radarom označila je značajan pomak u obrambenim sposobnostima zemlje. Pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu Crown Forward. U nastavku videa detaljno razmatramo razvoj sposobnosti i ulogu RBE-2 radara u službi Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Pozivam vas stoga da ostanete do kraja videa kako bi kasnije u komentarima rekli svoje mišljenje. RBE-2 radar razvijen je od strane francuske tvrtke Thales. Predstavlja jedno od najnaprednijih i najsestranijih radarskih platformi integrirani u višenamjenske borbene avione današnjice. Njegova primjena je značajan korak naprijed u elektroničkom ratovanju, prepoznavanju ciljeva na velikim udaljenostima te praćenju i navođenju preciznog naoružanja u kompleksnim borbenim uvjetima modernog zrakoplovstva. Razvoj ovog radara započeo je kao evolucija prethodnog RBE-2 radara koji je već bio integriran u rane serije aviona Rafale. Imao je ograničenja u pogledu simultanog praćenja i skeniranja ciljeva, brzine obrade podataka te otpornosti na ometanje, što je zahtijevalo uvođenje novog, znatno naprednijeg rješenja. Novi RBE-2 radar koristi aktivno elektroničko skeniranje sa preko 1000 tranzistora na galiovom niftridu raspoređenih u samostalne TR modul. Omogućava istovremeno praćenje do 40 ciljeva i navođenje projektila na 8 njih bez potrebe za mehaničkim pomicanjem antene, čime se značajno povećava preciznost, brzina reakcije i operativna sigurnost. Prvi funkcionalni primjerci RBE-2 radara proizvedeni su još 2005. godine, a prvi let Rafala opremljenog ovim radarom zabilježen je 2007. godine. Serijska proizvodnja započela je 2009. godine, a prvi operativni avioni Rafale opremljeni sa radarom isporučeni su francuskom ratnom zrakoplovstvu 2012. godine. Isporuka je započela nakon što je radar prošao sve faze rigoroznih testiranja i integracija s ostalim borbenim sustavima unutar standarda F3 i kasnije F3R standarda aviona Rafale. Do kraja 2024. godine Thales je proizveo preko 7000 TR modula za ovaj radar, a svi novi Rafale avioni koji su ušli u službu nakon 2013. godine opremljeni su upravo sa RBE-2 radarima. Ovdje bi posebno napomenuli i to kako su starije letjelice postupno nadograđivane u okviru programa standardizacije i modernizacije flote. Ono što RBE-2 radar čini posebno učinkovitim je njegova sposobnost istovremenog obavljanja više funkcija, nadzora zraka, izviđanja kopna, pomorske detekcije i elektroničkog ratovanja, zahvaljujući širokom frekvencijskom spektru, brzim skeniranjima i mogućnosti neprekidnog rada u više režima. U zraku radar može pratiti zračne ciljeve iznad, ispod i iza zrakoplova, čak i u uvjetima intenzivnog ometanja, zahvaljujući naprednim algoritmima za prepoznavanje i suzbijanje smetnji. Nadalje, u režimu kopnene ili pomorske detekcije omogućuje mapiranje terena visoke rezolucije, identifikaciju pokretnih meta i navođenje preciznog naoružanja kao što su krstareće rakete Scalp PG ili vođene bombe Hammer. Integracija RBE-2 radara unutar Rafale platforme donosi značajne prednosti u taktičkoj svijesti pilota jer se podaci s radara automatski povezuju s informacija s elektrooptičkih senzora, odnosno sustava spektra, podsustava za elektroničko ratovanje te taktičkog linka 16. Ovo omogućuje pilotu da na multifunkcionalnom zaslonu u kokpitu dobije objedinjeni prikaz borbenog prostora u realnom vremenu uz prikaz prijateljskih i neprijateljskih jedinica, prijetnih s tla, smjera djelovanja neprijateljskih projektila i zona elektroničkog ometanja. Francuske zračne i svemirske snage, kao i ratna mornarica, koristile su RBE-2 radar u svim svojim Rafale avionima koji su proizvedeni od 2013. godine na ovamo. Stoga ponovimo još jednom kako su paralelno starije letjelice koje su izvorno imale PESA verziju nadograđene kroz nacionalni program standardizacije, a ovaj podatak navodimo zbog konstantnog širenja netočnih informacija oko radara na hrvatskim avionima Rafale. Do kraja 2024. godine Francuska je naručila ukupno 234 aviona Rafale, od kojih je više od 200 operativno, a svi trenutno aktivni primjerci nose AESA radar kao standardnu opremu.
Planira se da će do 2035. Francuska imati 225 Rafala u službi, svi u najnovijim standardima F3R i F4, a svi sa RBE-2AS radarima kao i integralnim dijelom borbene elektronike. Kao što vam je već od ranije poznato, Hrvatska je 2021. godine kao dio strateškog projekta modernizacije svojih oružanih snaga donijela odluku o kupnji 12 višenamjenskih borbenih aviona Rafale u standardu F3R iz francuskih zaliha. Avioni su proizvedeni između 2008. i 2013. godine, a riječ je o 10 jednosjeda, odnosno Rafale C i 2 dvosjeda Rafale B, koji su prije isporuke Hrvatskoj prošli temeljitu tehničku reviziju i nadogradnju na standard F3R. Upravo ova tehnička revizija i nadogradnja uključivala je integraciju RBE-2AS radara, spektra sustava, Link 16 komunikacijske mreže, a kako bi se omogućila buduća integracija modernih naoružanja kao što su rakete zrak-zrak Meteor i Mika. Nadogradnje su izvršene u Francuskoj tijekom 2022. i 2023. godine, a prvi primjerci isporučeni su Hrvatskoj u svibnju 2024. godine. Prema javno dostupnim podacima, hrvatski Rafale imaju sljedeće HRZ oznake, odnosno od 150 do 159 za jednosjede i 170 te 171 za dvosjede, i svi ovi avioni opremljeni su sa RBE-2AS radarom. Kako se i ovo obično dovodi u pitanje, podatak o tome kako je Hrvatska korisnik RBE-2AS radara javno je objavljen na stranicama Thalesa, koji je ujedno i proizvođač ovog radara, a link vam se nalazi u opisu ovog videa. Još jedan podatak moramo napomenuti, a to je kako se u stručnoj i tehničkoj literaturi, posebno u dokumentaciji proizvođača Thales, često koristi puni naziv, odnosno RBE-2AAS, koji jasno označava kako se radi o radaru s aktivnim elektroničkim skeniranjem. Međutim, u medijskim člancima, javnim analizama i operativnim opisima uobičajeno je korištenje jednostavnijeg izraza, odnosno RBE-2AS, koji naglašava ključnu tehnologiju, ali ne koristi oznaku AA. Oba izraza odnose se na isti radar, a razlika je isključivo u načinu označavanja, odnosno tehničkom naspram funkcionalnog. Ovaj radar na hrvatskim avionima Rafale omogućuje hrvatskom ratnom zrakoplovstvu da prvi put u svojoj povijesti posjeduje platformu sposobnu za precizno i brzo izviđanje, simultano djelovanje protiv više ciljeva, kao i elektroničko djelovanje na znatnim udaljenostima. Svim prethodno navedenim podiže se razina nacionalne sigurnosti, interoperabilnosti sa saveznicima u NATO savezu te sposobnosti za sudjelovanje u međunarodnim operacijama. I ovdje se ponovno dovodi u pitanje isporuka određenih dijelova aviona, opreme, kao i naoružanja Hrvatskoj, a neki jednostavno zaboravljaju kako je Hrvatska članica euroatlantskih integracija i kao takva potpuno ravnopravna sa svojim saveznicima. Budući razvoj radarskog sustava RBE-2 usmjeren je na verziju prilagođenu novim standardima F4 i kasnije F5, pri čemu se planira dodatno povećanje dometa, osjetljivosti, brže prebacivanje između modova rada i veća otpornost na neprijateljske elektroničke protumjere. Osim toga, u razvoju su i verzije s još većim brojem TR modula te mogućnosti integracije umjetne inteligencije za automatsku klasifikaciju ciljeva i predikciju njihovih kretanja. Hrvatski Rafale kandidat je za nadogradnju na standard F4 u drugoj polovici desetljeća, što je nedavno najavio i ministar obrane, čime bi dodatno ojačali svoje sposobnosti u nadzoru zračnog prostora, protuzračnoj borbi i izvođenju preciznih udarnih misija. Napomenimo još kako je njegova integracija u hrvatsko ratno zrakoplovstvo otvorila novo poglavlje u regionalnoj sigurnosnoj arhitekturi i dokaz je odlučnosti Hrvatske za ulazak u red tehnološki naprednih i sposobnih obrambenih sila Europe. I zaključno na kraju možemo konstatirati kako je RBE-2AA jednako RBE-2AS, zapravo radi se o različitim načinima označavanja iste stvari i označavaju isti tehnološki skok s pasivnog na aktivno elektroničko skeniranje. U komentarima napišite svoje mišljenje na ovu, prijedloge za nove teme i vidimo se u nekim od sljedećih videa. Ako još niste, pogledajte i moja ostala videa. Hvala vam na gledanju.